kako bi izgledalo da smo sami na svakom koraku u životu? Da li bismo osjećali entuzijazam pobjede bez ikoga sa kim možemo da proslavimo? Sami, tokom posebnih događaja u našem životu. Kada smo sami, čak i najuzbudljiviji događaji djeluju dosadno i besmisleno. Naši talenti ne bi imali vrijednost ako nema nikoga da ih vidi. A naša strast i posvećenost nemaju smisla ako ih ne podijelimo sa drugima. Ali ne mora da bude tako. Važni trenuci postaju dragocjeno iskustvo kroz davanje i primanje. Jer život je čudesan i zaslužuje da se podijeli. Telekom, podijeli doživljaj.